Mi smo u štrajku, podržavamo akcije sindikata, svi smo na svom radnom mjestu i mi dalje radimo svoje poslove koje moramo raditi. Bez obzira na odaziv štrajku, danas vidljivo prazni bolnički hodnici i ambulante. Pacijenti su očigledno ozbiljno shvatili poziv liječnika da u bolnicu dolaze samo u slučaju hitnosti. Bolnički sustav u Slavonsko-brodskoj općoj bolnici danas je funkcionirao uobičajeno, a pacijenti kojima je bila potrebna pomoć i dobili su je. Preporuka je da pacijenti nazovu onu ambulantu gdje su naručeni. Imamo odjele gdje nitko nije u štrajku. Naprimjer, radiologija, radiološka dijagnostika nije u štrajku, dakle sve dijagnostičke pretrage se obavljaju. Odjel za uho, grlo, nos, ortopedija, ljudi nisu u štrajku i rade posao, tako da preporuka je da se nazove. Kod svakog pacijenta prema napucima obavljeni su osnovni dijagnostički postupci i pregledi kako bi se isključilo opasno stanje. Hitna služba funkcionira 24 sata, a pacijenti nemaju razloga za brigu, tvrde liječnici. Pa bez riječi, svaki ima svoja prava. Mogu tako što hoće, ali mislim da najviše trpe bolesnici. To je sve. A što se tiče ovog štrajka, pa ja mislim da je to okej. Okay. Jer svak se treba za svoja prava boriti i izboriti ako je moguće. Pa nisam osjetila nikakve promjene. Sve u najljepšem redu. Išla sam i kod svoga obiteljskog liječnika, samo što im je nestalo struje, kao da je elektro štrajkuje, a to je to, mislim, sve. Da li podržavate? Podržavam, svak traži svoja prava. Ja jedino moram slušati doktore šta mi naređuju, pa sad sam po operaciji kičme i moram malo šetati i slušati šta mi naređuju, pa rade, mislim, za sad oni normalno rade i vi kao pacijent imate punu skrb? Da. Iako je u štrajku, dr. Boris Hrečkovski na odjelu kirurgije obavio operacije za koje se procijenjalo kako se ne smije odgađati. Napominje kako su liječnici krivo shvaćeni i interpretirani. Ne traže isključivo veće plaće, kako se navodi, nego samo zakonom stečena prava koja im pripadaju. Problem u zdravstvenom sustavu, tvrdi, puno je dublje i slojevitiji, a perspektiva hrvatskih liječnika nije nimalo blistava. Da napomenem da recimo ja, tren, a vjerojatno i moje kolege, dobivamo dnevno po 5 do 10 ponuda za rad u inozemstvu, u drugim zemljama, u svojoj struci i u nekim drugim strukama. I ako ovo ovako potraje, odlučit će se, naročito mlađi ljudi, da odu iz zemlje, da rade negdje drugdje, čak i ne moraju raditi više kirurški posao, mogu raditi u hitnoj službi negdje za daleko veće novce. Poluprazni hodnici i čekaonice neobičajna je slika u bolnici. Štrajk su ozbiljno shvatili i pacijenti, a ovakav način rada, svi se slažu, nije dugo održiv bez ozbiljnih posljedica. Osim financijskih gubitaka, produžuju se liste čekanja, a opće nezadovoljstvo liječnika dugoročno bi moglo imati puno ozbiljnije posljedice po hrvatski zdravstveni sustav.